U Samoboru se na Valentinovo održalo otvorenje 194. samoborskog fašnika. Tradicionalnom predajom ključeva grada, Krešo Beljak prepustio je Samobor fašničkoj vlasti. Pa da, moram reći nevoljko, ali takva je tradicija, što se mora, mora se. Nadam se da će fašnička vlast u sljedećih 10 dana odgovorno upravljati gradskom imovinom. Ostavili smo im pun proračun i nadam se da ćemo ga dočekati barem takvog, da neće previše potrošiti. Pa program je uvijek bogat jer smo potrošili ni više ni manje nego 11 miliona eura, od toga evropskih novaca oko 2,5 centa. I tako da sigurno bude bil program najbolji na svijetu i okolici. I ove godine fašničku vladavinu Samoboru obilježit će bogati i zabavni program. U 12 dana programskog sadržaja, programskih dana pripremili smo bogat program, raznovrsan na nekoliko lokacija, od dječjih povorka u kojem sudjeluju više od 3000 djece naših osnovnoškolaca, vrtićanaca, a isto tako i prijatelja iz okolnih gradova, te velika povorka mjesnih odbora, znači malo ona starija grupa koje su isto tako pripremila alegorijska kola i svoje nastupe na pozornici, a ujedno i gostujuće grupe iz cijele Hrvatske, karnevalisti koji će se doći predstaviti svoj grad, mjesto, a ujedno preveseliti s nama na fašniku. Pod geslom od bedaka do superjunaka, princ fašnik i njegovi pomoćnici vodit će Slobodnu fašničku republiku sve do 25. veljače. Delegacija Rusko-Hrvatske skupine prijateljstva Vijeća Federacije Federalne skupštine Ruske Federacije u sklopu svog posjeta Republici Hrvatskoj posjetilo je i Krapinsko-Zagorsku županiju. U Krapini je održani prijem kod župana Željka Kolara. I zahvaljujem gospodinom Vedranu Babiću, saborskom zastupniku i voditelju prijateljstva odbora zapravo saborskog prijateljstva između Hrvatske i Rusije na prilici da mi budemo jedni od domaćina posjeta. Krapinsko-Zagorska županija je mala županija, ali koja ima puno toga za pokazati. I kroz povijest obići ćemo i muzej, i Titovu, Tuđmanovu kuću, želim da to kolege iz Rusije vide, ali je vaša županija jedna dinamična, vrijedna, radišna županija i kad dođete u ovu županiju, onda ste kao Hrvat ponosni da imate što pokazati. Na sastanku su utvrđena mnoga područja u kojima se može produbiti suradnja između Krapinsko-Zagorske županije i Ruske Federacije. Negdje oko 147,7 miliona eura je ukupna izvoz Republike Hrvatske u Rusiju, a negdje preko 9 miliona eura je iz Krapinsko-Zagorske županije, znači skoro 5%, što je dobar pokazatelj. Regijsku suradnju. Imamo nekoliko regije koje mogu razmisliti, 5 francuske bogate zemlje, istovremeno imamo i regije koje bogate u tehnološkom razvoju. Imamo puno projekata. Mislim da ove ideje u koje smo došli na ovom sastanku možemo realizirati i možemo ići dalje i doprinositi na našem razvoju među našim zemljama. Ruska delegacija u sklopu posjeta posjetila jednu tvrtku u Humu na Sutli, muzej krapinskih neandertalaca, muzej Staro selo u Kumrovcu i rodnu kuću doktora Franje Tuđmana. U galeriji Ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću organizirana je večer sjećanja na akademika Marka Samardžiju. Predstavljene su njegove dvije posthumno objavljene knjige, Hrvatska leksikografija i Kroatistički portreti i zaokreti. O ovom istaknutom hrvatskom jezikoslovcu, kroatistu i sveučilišnom profesoru govorili su akademici Marija Znika i Stjepan Damjanović. A svoje sjećanje na njega s nama je podijelio Mirko Ivanjek, predsjednik Ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću. Uvijek je bio s nama u svim situacijama i stvarno je riječ o velikom čovjeku, o dobrom čovjeku prije svega i čovjeku koga pamtimo sa srcem i na neki način mu šaljemo pozdrav u njegovu onostranost tamo gdje ga dohvaća samo recimo naša vjera, naš duh, naša molitva, da bismo mu rekli da ga još uvijek pamtimo, da ga volimo. Evo, na dan, upravo dan kada se govori toliko o ljubavi, često ljudi zamjenjuju neke pojmove. Ljubav je puno dublja, puno šira,
puno ljudskija nego li što to bude trenutni znak pažnje koji se označava cvijećem.